Ja sam legalist i prihvaćam odluke predsjedništva. Moram naglasiti da i dalje ja i moja stranka Hrvatski suverenisti smatramo da covid potvrde nisu dobar način borbe protiv epidemije, kao što i smatramo da se odlukama Hrvatskog stožera treba odlučivati u Hrvatskom saboru. Međutim, ja također smatram da svaki odgovoran hrvatski političar treba upozoriti svoje glasače, hrvatsku javnost, glasno i jasno da je cijepljenje jedan od najefikasnijih borbe alata u borbi protiv koronavirusa, odnosno epidemije koronavirusa. Poruka. Ja ću i dalje raditi prema svojoj savjesti, kao što sam bio. Nekima će se to svidjeti, nekima neće, ali evo, to sam ja.